inflacija oko 8%, smanjenje rapidno udjela javnog duga u BDP-u, vidjeli ste, to je možda najbolji podatak odgovor na upravljanju javnih financija, sa 79,5% kakav je bio 2016. na početku mandata, pa na 60,7% smanjiti javni dug sa 20%-nih bodova je u ovakvom kontekstu kriza, državnog intervencionizma, svega čime smo se bavili proteklih nekoliko godina, istinski veliki korak naprijed. Što se tiče ovih drugih političkih tema, danas rasprava opet o zakonu o izbornim jedinicama, potpuno nepotrebno zbog kaprica predsjednika Republike. Evo, zgodno je danas bio podatak, tu su kolege vaši koji su bili na ovoj prezentaciji novog zakona o dječjem doplatku i novog zakona o inkluzivnom dodatku, gdje sam spomenuo kada smo usvajali u lipnju zakon o osobnoj asistenciji kojeg je Sabor usvojio 28.6. Ovaj odmah potpisao zakon, nije čekao 8. dan, nije čekao 7., 6., 5., 4. i 3., nego odmah zakon je stupio na snagu 1. srpnja. Dakle, kad se hoće, može se, kad se kapricira i hoće napraviti trošak Hrvatskom saboru, onda se namjerno opstruira i šalje zakon u Hrvatski sabor. Ponovno, danas mi kažu kolege da oporbe praktički nema, dakle, potpuno nezainteresirani. Sve je to napravljeno u sprezi, smišljeno, namjerno, da bi se doslovno činila šteta i trošio novac poreznih obveznika bez veze. Zakon će se izglasati, izbore će biti održani po novom zakonu o jedinicama, koji, podsjećam, nije konceptualno ništa novo, nego samo prilagodba postojećeg sustava 10 izbornih jedinica, realnosti demografske slike, odnosno temeljnog načela da svaki glas vrijedi jednako u smislu onoga koga se bira u Saboru. Također, mi smo danas javnosti predstavili prijedloge zakona o inkluzivnom dodatku, zakona o dječjem doplatku, to su sjajne novosti, veći broj korisnika, više prava, pojednostavljenje, ispunjavanje našeg programa, danas stavovi različitih udruga osoba s invaliditetom, onome što smo zajednički napravili proteklih godina, u biti najbolje dočaravaju, da je program koji smo još napravili za osobe s invaliditetom 2016. praktički ispunjen i da radimo ono što je najbolje, a to je sa više financijskih sredstava pomaže onima kojima je društvo najteže, dakle provedba kršćanskog načela solidarnosti i redistribucija proračunskih sredstava onima kojima je to najbitnije. Isto tako, zakon o dječjem doplatku, sa postojećih oko 125.000 korisnika, nekih 225.000 djece, idemo na ogromno povećanje, više od 500.000 djece, duplo veći broj korisnika, veća sredstava, veća sredstva i naravno veći fiskalni učinak za zakon o inkluzivnom dodatku, povećanje 90%, a ovdje 90 milijuna eura, jedan treba stupiti na snagu 1. siječnja, drugi 1. ožujka iduće godine, oba dva ispunjavanje programa.